Dobar večer, vrijeme su odgovornosti. Rekoh i ispunila mi se želja da danas emisiju posvetimo pokojnom fra Luki Markešiću, velikom bosanskom Franjevcu. I dali smo jedan radni naziv ovoj emisiji koji je ovako, Bosna fra Luke, ali i Bosna pape Franje. Zašto fra Luka? Dugujemo ovu emisiju fra Luki, a prošle nedelje, to sam isto bio najavio, u organizaciji Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine i Kruga 99 je održan jedan znanstveni skup koji je trebao biti ranije održan, međutim zbog korone on bio odgađan i organizatori su odlučili da se to dogodi prošle nedelje kad je bio zapravo imendan fra Lukin, dakle slavila Katolička crkva fra Luku, i pošto je to bio imendan, onda su se ljudi tako sjetili da na taj način počastimo velikog fra Luku Markešića. Bio sam sudionik tog okruglog stola, odnosno te konferencije. Biće objavljen jedan zbornik radova. Ovako, premda mi nije dozvoljeno komentirati u ovoj emisiji, samo uvodno da kažem da sam jako zadovoljan što je to napravljeno, da je to bilo vrlo kvalitetno i zahvaljujem se što imamo danas kao sugovornika doktora Marija Pejića, predsjednika Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine, koji je organizirao ovaj skup i koji će nam pomoći da se prisjetimo, to je jedan od važnih ciljeva ove emisije, velikog fra Luku Markešića. Mario, poštovanje, kako ste? Poštovanje, dobar dan, gospodine Drago, pozdrav vama i vašim gledateljima. Dobro je, hvala na pitanju. Dakle, ajmo prvo predstaviti, to je naša uvijek naš bonton, naša pristojnost, da predstavimo našega gosta. Doktor znanosti Mario Pejić, ponavljam, predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine, već nešto više od godinu dana, prošle godine je izabran. Osnovnu školu završio je u Sarajevu, a nadbiskupsku klasičnu gimnaziju u Zagrebu. Diplomirao je sociologiju i stekao zvanje profesora sociologije. Nakon toga je na poslijediplomskom studiju stekao znanstvenu titulu magistra komunikoloških znanosti, usmjerenje odnosi s javnostima, a potom je obranio i doktorsku disertaciju i stekao znanstveni stupanj doktora znanosti komunikološke znanosti, dakle u Srbiji je to napravio. Jako bogati radni CV iz čega ćemo izdvojiti osnovne informacije. Novinar i urednik u informativno-političkom tjedniku Hrvatska riječ, voditelj pres službe i glasnogovornik Hrvatskog kulturnog društva Napredak, predsjednik Udruge za kulturne djelatnosti i promocije Libertas Sarajevo, direktor festivala hrvatskih božićnih pjesama, narodnih igara i običaja Kao nekad pred Božić i direktor međunarodnog festivala dječje pjesme Linofest, direktor pak medijskog centra Napredak i radio postaje Vrh Bosna iz Sarajeva, direktor u javnoj ustanovi Bosanski kulturni centar Sarajevo, direktor televizije Bosne i Hercegovine, dakle javni servis, i bio je član poslovnog odbora javnog servisa BHRT, direktor javne ustanove, rekli smo, Bosanski kulturni centar, u dva mandata obnašao je dužnost člana središnje uprave HKD Napredak, imao je i funkciju člana programskog savjeta upravnog odbora javnog servisa BiH RT u dva mandata, bio je član crkvenog medijskog odbora za doček pape Franje u BiH, znam koliko je to teško jer sam ja to radio u par navrata u Hrvatskoj. Član je suda časti Društva novinara Bosne i Hercegovine, bio je pročelnik odjela za društvene znanosti Hrvatskog društva za znanost i umjetnost Bosne i Hercegovine i
za kraj, član je Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 i ponovimo, predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine. Dakle, ajmo od početka. Zašto ste pristupili Hrvatskom narodnom vijeću Bosne i Hercegovine? Što vas je potaklo? Pa dakle, ja sam Hrvatskom narodnom vijeću Bosne i Hercegovine pristupio još prije 15 godina kao mladi aktivist. Bio sam član Hrvatskog narodnog vijeća i u tom periodu također sam sudjelovao u organizaciji različitih konferencija i predavanja. Što sam pristupio Hrvatskom narodnom vijeću? Pa zbog njegove iskrenosti, zbog iskrenosti njegovih članova koji su od samog početka, od samog osnutka vjerovali u budućnost i opstanak domovine nam Bosne i Hercegovine. Dakle, to su bili ciljevi te organizacije, su me privukli. Sam nastanak te organizacije, svjestan sam bio u kakvim i okolnostima, povijesnim okolnostima nastala ta organizacija i koju je značajnu ulogu odigrala u tim teškim ratnim vremenima. Podsjetimo, dakle, 1994. godine je nastalo Hrvatsko narodno vijeće Bosne i Hercegovine na Saboru Hrvata u Sarajevu koji je održan u Holiday Innu. To je, dakle, povijesni događaj bio. Jer tada 6. februara 1994. Tako je. To je bio povijesni događaj koji je zaustavio krvavi sukob Bošnjaka i Hrvata i koji je zapravo bio uvod u Washingtonski sporazum i dakle nastanak Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, doista veliki značaj Hrvatskog narodnog vijeća i imao sam želju evo uključiti se u njegov rad. O tome ćemo malo kasnije, koji su vaši planovi i čime se bavi HNV. Kaže Ivo Komšić, koji jako lijepo govori o vama, ajmo da se ne lažemo. Hrvatsko narodno vijeće je jedina nevladina hrvatska ili politička institucija u Bosni i Hercegovini koju HDZ i Dragan Čović nisu stavili pod kontrolu. Podlegao je, tako misli Komšić, nažalost i Napredak. Naime, Franji Topiću se što šta prigovaralo, ali dok je on vodio Napredak, ta institucija bila nezavisna. Nažalost, kaže Komšić, to prestaje biti. Kako će biti budućnost Napretka, čiji sam ja član, vidjet ćemo, ali ovako kako su krenuli kao prirepak Hrvatskog narodnog sabora, ne liči na dobro. Ja neću tražiti vaš komentar ako ga ne želite dati. S Marijom Pejićem Hrvatsko narodno vijeće je napravio dobar izbor, kaže Ivo Komšić. I dodaje, većina fratara i biskupijskih svećenika, uključujući i biskupe i nadbiskupa kardinala Vinka Puljića, podlegli su i dozvolili biti politički kompromitirani, da ne kažem korumpirani. Crkva je uglavnom napustila pozicije deklaracije Hrvatskog narodnog vijeća od onih slavnih početaka. Ostao je još jedan veoma mali krug fratara koji to podržavaju, ali oni su usamljeni i izolirani u svojoj zajednici. Hrvatsko narodno vijeće, to je važno istaknuti, djeluje zajedno sa tri ostale vrlo važne nevladine organizacije, Srpskim građanskim vijećem, Vijećem kongresa bošnjačkih intelektualaca, imao sam čast jednom govoriti na jednoj njihovoj sesiji, dok sam još, kad sam živio u Sarajevu, nakon 96. i sa krugom 99. Njihovi projekti, kao što je bio ovaj posvećen fra Luki Markešiću, su često zajednički. Međutim, pošto je vlast u Bosni i Hercegovini na svim nivoima nacionalistička usmjerenja nemaju dovoljnu materijalnu podršku za svoje projekte i to se osjeća u vašem djelovanju. To je osnovni zapravo problem Hrvatskog narodnog vijeća. Kad ste postali predsjednik, hajte nam kratko kažite čime ste se susreli. Premda ste vi znali otprilike što vas čeka, ali sad kad ste postali predsjednik, kad imate tu veliku odgovornost,
Što stoji pred vama? Kako je stanje Hrvatskog narodnog vijeća? Pa dakle, kao što znate, drago, Hrvatsko narodno vijeće uvijek je bilo pod određenim pritiskom, zato što nije podržavalo tu dominantnu službenu politiku, hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini, zato što je oduvijek bilo probosansko, dakle prodržavna organizacija koja se borila za cjelovitu i još uvijek se bori za cjelovitu neovisnu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, tu su zasluge svih njezinih predsjednika. Od gospodina Ive Komšića, kojim se zahvaljujem na ovim lijepim riječima, fra Luke Markešića i profesora doktora Marinka Pejića, koji je naslijedio fra Luku Markešića, i to u jednom teškom trenutku kada je upravo Hrvatsko narodno vijeće bilo pod pritiskom, a i sam Marinko Pejić kao utemeljitelj Hrvatskog vijeća obrane grada Sarajeva, koje nikada nije bilo pod kontrolom Hrvatske Republike Herceg Bosne, nego je bila autohtona formacija u Sarajevu u okviru oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koja je dala značajan doprinos obrani grada Sarajeva i organizaciji Hrvata u tim teškim vremenima. Dakle, znao sam, poučen iskustvom, jer sam bio i aktivista Hrvatskog narodnog vijeća u prethodnom razdoblju, znao sam da će ta organizacija, kao i sve druge organizacije koje razmišljaju probosanski, biti pod određenim političkim pritiskom, pa čak i izložene govoru mržnje, koji je postao svaki dašnja pojava, jeli, kod nas. Tako da, evo, šta nas očekuje? Dakle, mi moramo braniti one ideje, moramo braniti ideje, evo, spomenimo fra Luku, o kojem mi pričamo, jeli, fra Luki Markešić. Njegove ideje su bile opstanak Bosne kao naše domovine. Sad govorimo o hrvatskom narodu, domovine hrvatskog naroda, jer Bosna i Hercegovina je domovina Hrvata. Nažalost, imamo neke dominantne političke opcije koje proteklih godina su, nažalost, uspjele uvjeriti dio stanovništva da Bosna i hrvatskog stanovništva, da Bosna i Hercegovina nije njihova domovina i da trebaju sreću tražiti u susjednoj nam Republici Hrvatskoj, koja je naša, naravno, prijateljska država i postoje neraskidive veze sa Republikom Hrvatskom, poglavito hrvatskog naroda koji pripada istom, hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini koji pripada istom kulturnom miljeu kao i Hrvati u Republici Hrvatskoj. Ali ne smijemo zanemariti da Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju svoje kulturološke i narodne specifičnosti i da su Hrvati konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini, da je ovo njihova domovina i da ovdje trebaju graditi svoju sreću i boriti se za opstanak. Naravno, ništa nije savršeno, međutim, to je postalo iritantno godinama, ta politika koja ništa ne čini na jačanju domoljublja prema Bosni i Hercegovini, nego naprotiv. Mario, na političkoj sceni Bosni i Hercegovine Hrvatsko narodno vijeće, zapravo ponovimo to, jedina stvarna opozicija toj nacionalističkoj varijanti HDZ-ovog nacionalizma. Na portalu Autograf, gdje je Ivo Komšić sad gotovo u 20 nastavaka piše zapravo knjigu vezano uz presudu šestorci i ono što se dogodilo za trajanje nesretne Hrvatske Republike Herceg Bosne. Vi ste jedini koji otvoreno govorite, a nemate podršku. Ni od onih koji se navodno busaju u prsa tog nekakvog svog bosanskog patriotizma. Dajte nam to objasnite. Gledaju vas ljudi i izvan Bosne i Hercegovine. Preko Face TV-a zapravo mi preko satelita stižemo, imam poruke od New Zealanda do Vancouvera. Dakle, čitav svijet gleda ovu emisiju. Objasnite ljudima tu dihotomiju. Dakle, patrioti ste. Borite se za Bosnu i Hercegovinu, a ne dobivate podršku iz budžeta kantona ili, ne znam, federacije u nekakvoj luđačkoj ste košulji. Hoćete pomoći, a ne daju vam, ne dozvoljavaju vam da radite. Ja to ne mogu razumjeti. Vjerojatno ni mnogi gledatelji to ne mogu razumjeti. E ovako, dakle, članovi Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine doista uživaju veliki ugled u Sarajevu i Bosni i Hercegovini zbog svojih domoljubnih i probosanskih stavova. Prethodnih godina, naravno, ne možemo reći da nema pomoći, ali ona nije dovoljna da bi Hrvatsko narodno vijeće moglo realizirati sve svoje vrlo značajne
projekte. Dakle, mi doista grad Sarajevo godinama podržava Hrvatsko narodno vijeće i ovim putem zahvaljujemo predstavnicima grada Sarajeva. Kanton Sarajevo je također proteklih godina podržavao Hrvatsko narodno vijeće, međutim, evo, ove godine zbog, da li je to zbog ove epidemiološke situacije ili ne, mi još nismo dobili ona osnovna sredstva za rad. Dakle, dobili smo sredstva za neke projekte, međutim, evo, očekujemo, iako smo bili primljeni u kantonu Sarajevo, očekujemo, dakle, neku značajniju podršku u ovoj godini, koja je doista teška, dakle, ne možemo reći, budžeti su smanjeni na svim razinama. Ali, evo, dakle, teško je raditi i propagirati ove naše ciljeve. Vi dobro znate da, kao što ste kazali, pojedincima to i ne odgovara što mi pričamo i ono što mi forsiramo cijelo vrijeme. Jer Hrvatsko narodno vijeće, slobodno možemo kazati, je postalo brand. Brand svih ovih godina, identifikacije onih Hrvata, probosanskih Hrvata koji žele graditi svoju budućnost u Bosni i Hercegovini. Naravno, dakle, tu je i nedostatak, hajmo kazati, informiranosti o samom Hrvatskom narodnom vijeću, pa imate i situaciju da kada dođete u neke institucije da ljudi uopće nisu svjesni, koji obnašaju određene dužnosti, nisu svjesni značaja i uloge Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine i svega onoga što je ono učinilo za ovu državu. Znate da je gospodin Ivan Markešić napisao knjigu Kako smo sačuvali Bosnu i Hercegovinu. Dakle, to je knjiga koja govori o Hrvatskom narodnom vijeću. Nekim ona možda, taj naslov zvuči pretenciozno i nerealno, međutim, on je itekako realan. Međutim, ne govori se dovoljno u medijima. Dakle, nema dovoljnog medijskog prostora da se govori o značaju samog Hrvatskog narodnog vijeća u ovom svakodnevnom političkom diskursu, jer naravno pojedincima to i ne odgovara. Međutim, moram kazati da je Hrvatsko narodno vijeće ima i značajnu ulogu u domaćim medijima i ovim putem zahvaljujem svim medijskim kućama koje prate naš rad i naše stavove kada je u pitanju, dakle, neka aktualna politička zbivanja. Međutim, potpuno ste u pravu da nam treba više pomoći da bismo radili ovakve konkretne projekte kao što je bio ovaj simpozij o fra Luki Markešiću. Hrvatsko narodno vijeće uglavnom čine univerzitetski profesori, intelektualci, ljudi koji imaju još mnogo toga za reći, bez obzira što većina njih sada pripada ovoj starijoj populaciji, normalno, godine su prošle, ali to su ljudi koji još imaju mnogo toga reći, a da bismo uključili mlade, da bi mladi imali elan, isti onaj entuzijazam koji su oni imali u onim teškim vremenima koja su, kakva, šta god pričali, još uvijek ipak su bila teža, bez obzira na ovu složenu političku situaciju, opet se s ratom to ne može usporediti i ono sve što se događalo. Treba nam, naravno, značajnija podrška da bi se i mladi uključili i dali doprinos. I ne samo Hrvatskom narodnom vijeću, ovdje govorimo o svim ovim organizacijama koje ste vi spomenuli. I Vijeće Kongresa bošnjačkih intelektualaca, i Asocijacija Krug 99, i Srpsko građansko vijeće. Dakle, svi smo mi u sličnoj situaciji. Ne možemo govoriti izolirano samo o Hrvatskom narodnom vijeću, nego doista, dakle, ove organizacije su uvijek zajedno i nastupale i dijele slične ciljeve. A ono što im je zajedničko, to je izgradnja Bosne i Hercegovine, cjelovita i neovisna Bosna i Hercegovina. Ok. Kad smo rekli da emisija ima radni naziv Bosna fra Luke Markešića i Pape Franje, zapravo mislim o Bosni koju brani Katolička crkva. Upravo će uskoro ovih dana izaći knjiga koja uključuje dnevnik pokojnog kardinala Franje Kuharića. Izdavač je Profil i ja ću sad izvući, to je senzacija, dakle, ovo do sada niko nije čuo, to preko Face TV-a prvi puta ljudi čuju. Dakle, stvari koje je kardinal Franjo Kuharić svjedočio u svom privatnom dnevniku, doduše neke stvari rekao, ja sam ispao prvi novinar koji je uživo radio intervju sa Franjom Kuharićem. Nedavno sam se prisjetio u jednoj kolumni tog razgovora. Trajao 2,5 sata bez prestanka. Bio je Franjo Kuharić pod jakim dojmom nakon biskupskog ređenja tadašnjeg pomoćnog biskupa Pere Sudara.
bio u Sarajevu, jedna je granata pogodila ćošak sobe gdje on spavao u Bogoslovji. Bio je bijesan na Franju Tuđmanu. Došao je, nije mi trebalo ni 5 minuta da ga nagovorim za taj televizijski intervju i nakon par tjedana sam ga zamolio da to proširimo i da to bude tiskani intervju i dao mi je intervju za tjednik Globus. Sad, kad čitam dnevnik Franje Kuharića, vidim zapravo te iste rečenice koje meni izgovorio što na televiziji, što za tjedni Globus, za kojeg sam tada 94. pisao. Smijem li vam pročitati par tih rečenica? Naravno, vrlo rado. Kaže ovako, Franjo Kuharić. 16. siječnja 92. Tuđman biskupima iz BiH, a prisutan je i Kuharić, dakle Vinku Puljiću, tadašnjem mostarskom biskupu Pavao Žaniću i Franji Komarici, dakle u prisustvu kardinala Kuharića, govori najotvorenije da podjela Bosne i Hercegovine je nužna. Da Hercegovci neće prihvatiti niti jedno drugo rješenje osim da budu u sastavu Hrvatske. Govorim o optimalnom rješenju, to su granice Banovine Hrvatske iz 39. Ako se to ne dogodi, konstatira Kuharić, Tuđman upozorava da bi Hercegovci mogli biti, citat, teroristi u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Dakle, govorimo o januaru, dakle, tek je međunarodno priznata Hrvatska, očito u tom zaletu, u tom zanosu, Tuđman sebi daje tu slobodu da biskupima u Bosni i Hercegovini kaže da će im se zemlja podijeliti. U kontekstu svega ovoga što se dogodilo nakon što je Milanović prije nekoliko dana ili tjedana primio Milorada Dodika, u Hrvatskoj se jako puno govori o tome i ove riječi kardinala Kuharića imaju sasvim jednu drugu težinu. Kuharić je smatrao kako je Tuđmanova politika pogrešna politika. Citat, pogrešna politika. Upozorava kako će sukob između Hrvata i Muslimana koristiti samo Miloševiću i velikosrpskim aspiracijama. Kardinal je isticao kako međunarodna zajednica neće prihvatiti promjenu granica Bosne i Hercegovine, jer bi to izazvalo lančanu reakciju na svim međurepubličkim granicama država nastalih raspadom Jugoslavije. Stoga je Kuharić, za razliku od Tuđmana, čvrsto podržavao Bosnu i Hercegovinu kao neovisnu, jedinstvenu i suverenu državu. On je to meni govorio u eter tadašnje omladinske televizije u Zagrebu. Rekao mi je to za Globus. Ja sam pratio Kuharića kad je došao pod granatama u Sarajevo. Sastao se tada na Grbavici, sjećam se i toga jer sam bio svjedok, i na aerodromu sa patrijarhom i sa biskupima. Biskupi i Kuharić su pokušavali uvjeriti Tuđmana da ne srlja u takvu politiku koja je, kaže Kuharić, dovela do uništenje, pazite, to on već konstatira 94. Kad ste osnovali Hrvatsko narodno vijeće, Kuharić konstatira, citat, ekstremna hrvatska Tuđmanova politika dovela je do uništenja, on već tada konstatira, do uništenja Hrvata u Bosni. Ta je politika bila kratkovidna. Dovodi i Hrvatsku u katastrofu. Naime, Kuharić jako dobro zna, kao što to zna Vinko Puljić, da veliki dio redovničkih, što muških, što ženskih zvanja, dolazi iz tih mnogobrojnih obitelji Hrvata, osobito Bosne, Srednje Bosne. I sada ako vi režete tu granu, dugoročno vi radite veliku štetu ne samo Hrvatima u Bosni i Hercegovini, nego zapravo i katoličkoj crkvi u Republici Hrvatskoj.
i Tuđman nije htio poslušati Kuharića. Kako vam sve ovo zvuči? Pa dakle, znamo da je kardinal Kuharić imao izuzetno značajnu ulogu, povijesnu ulogu i za Bosnu i Hercegovinu. Sjećamo se da je prvi se suprotstavio i Mati Bobanu kao eksponentu Tuđmanove politike, kada je Mate Boban pozvao kardinala da napusti Sarajevo. Da se makne iz Sarajeva, iz prijestolnice Bosne, iz prijestolnice Hrvatstva u Bosni i Hercegovini. Kardinal Kuharić je tada reagirao. I sve ovo što smo čuli, ovi stavovi, nažalost, primjenjivi su evo i sada u kontekstu aktualne političke situacije, naravno, bez ratnih uvjeta. Međutim, ništa se nije promijenila politika, hrvatska službena politika, a evo i ovi ekscesi, stalni ekscesi predstavnika, diplomatski skandali predstavnika Republike Hrvatske mi doista nisu jasni, jer Republika Hrvatska je u Evropskoj uniji, Bosna i Hercegovina je susjedna država, to su dvije prijateljske države koje su i u ratu dijelile istu sudbinu i nije mi jasno sve ovo što se događa i ovakvi diplomatski ispadi i da jednostavno se korača bespućem te hrvatske politike iz 90. godina, upravo ono o čemu je pisao i fra Luka Markešić, čak se jedna njegova knjiga zvala Kako izaći iz bespuća hrvatske politike. Evo, nemamo još uvijek odgovor kako izaći. Dakle, najveća šteta trpe upravo Hrvati u Bosni i Hercegovini, ali i sama Republika Hrvatska, koja je mnogo, mnogo pomogla Bosni i Hercegovini u jednom teškom razdoblju. Međutim, zbog ovakvih političkih incidenata, mnogi danas svrstavaju Republiku Hrvatsku u istu kategoriju sa Srbijom. I dakle, evo, to je ono do čega je dovela ta politika o kojoj ste vi malo prije govorili, čitajući riječi i stavove uzoritog kardinala Kuharića. Biće vjerovatno jako važno ljudima u Bosni i Hercegovini da se ta knjiga izdavač je Profil. Vjerujem da će se naći neko u Sarajevu koji će brzo objaviti bosansko izdanje te knjige, koja je fundamentalno važna jer je Kuharić bio važan svjedok vremena. Gledali ste vjerovatno dobar dio razgovora Vinka Puljića, kardinala, sa kolegom Hadži Fejzovićem na Face TV. Gledao sam dio razgovora, moram priznati, nisam u cijelosti, ali ključne momente jesam. Bila je jako važna emisija. Vinko Puljić kolegi Hadži Fejzoviću svjedoči o tome kako su stručnjaci predložili biskupima u Bosni i Hercegovini rješenje za Bosnu i Hercegovinu, dakle ukinuti entitete i uzimati regije sa glavnim gradovima Bosne i Hercegovine. Crkva je vrlo odgovorno, vrlo osluškivala je znakove vremena. I naravno da Vinko Puljić ne može razgovarati, ne može govoriti drugačije nego što govori Papa Ivan Pavao II, koji je došao 97. htio doći 94. Međunarodne snage nisu jamčile sigurnost, pa je došao 97. pa je došao opet onda na beatifikaciju Ivana Merca, jel da, u Banja Luku, pa je došao Papa Franjo, dakle Sveta Stolica i fra Blažević, mislim da je napisao knjigu gdje je sažeo sve intervencije Svete Stolice, koje su ogromne, stotine puta Sveta Stolica intervenira za opstojnost Bosne i Hercegovine u svojim granicama, dakle da ta država ostane. Dakle, Vinko Puljić ne može razgovarati drugačije nego što je govorio. Ali nešto drugo mene tu jako zbunjuje, a to je da provincija Bosna Srebrena ne stoji uz fra Luku Markešića. Imam dojam da neki bosanski fratri kao da se srame, kao da se ne slažu sa fra Lukom Markešićem. Ili ja griješim, ili ja pretjerujem. Ma zasigurno da ima i oni koji se ne slažu sa fra Lukom Markešićem, a sve to moramo dakle promatrati u ovome političkom kontekstu. Nažalost, moramo govoriti i o povezanosti nekih dijelova katoličke crkve, odnosno klera, sa dominantnom politikom, hrvatskom politikom u Bosni i Hercegovini, ispreplitanju religije i politike. I u tom kontekstu naravno da nekima ne odgovaraju ti tvrdokorni
čisti stavovi fra Luke Markešića, koji su, slobodno možemo kazati, disidentski u odnosu na ove stavove dominantne hrvatske politike. Ima ljudi koji se boje, koji se distanciraju od fra Luke Markešića, jer smatraju da nije poželjan u ovom političkom kontekstu, da nisu poželjni njegovi stavovi. E, zato smo mi upravo i organizirali ovaj simpozij, da ukažemo na aktualnost svega onoga što je fra Luka pisao, što je ostalo iza njega. Kao što ste vi jednom prilikom kazali, fra Luka mora ostati živ, mora da. Ostati živ u svojim dijelima, mora biti vodilja, njegove misli moraju biti vodilja mladim generacijama, konkretno mladim Hrvatima koji još žive u Bosni i Hercegovini, da ostanu ovdje i da grade svoju budućnost na temeljima onoga što je pisao fra Luka Markešić, a ne dominantne politike hrvatske dominantna hrvatska politika koja ih uči sasvim nečemu drugome. Dakle, ne samo fra Luka Markešić, fra Ljubo Lucić, fra Petar Anđelović, to su kapitalna djela ne samo franjevačke tradicije, nego hrvatske kulture i tradicije u Bosni i Hercegovini. I u tom kontekstu možemo promatrati fra Luku Markešića, zbog čega i dan danas je opasnost nekima. Njegove ideje su opasnost onima koji dalje rade na rastakanju bosansko-hercegovačkog bića i države Bosne i Hercegovine. I naravno da se fra Luka Markešić, iako već 6 godina nije među živima, ne uklapa u taj kontekst. Ta rečenica da fra Luka mora ostati živ nije izvorno moja. Ja sam je našao kod Amera Tikveše. Amera Tikveše, i pozivam sve mlađe ljude koji možda ne znaju ko je bio fra Luka Markešić, da uguglaju fra Luka Markešić. Ili da odu recimo na portal Prometej i u tražilicu stave Luka Markešić. Ili da odu na naš portal Autograf i stavite Luka Markešić. Ili da odete na stranicu Dnevnika Oslobođenje, pa da nađu tamo člana koji ste spomenuli, našega prijatelja, sociologa religije Ivana Markešića, daljnjeg rođaka fra Luke. Ivan je prekrasno pisao nedavno o fra Luki. Ajmo malo sad o tome šta smo mi govorili u nedjelju na tom simpoziju, ako se slažete. Naravno. Dakle, koja je bila vaša intencija? Zašto ste vi i Krug 99 htjeli napraviti ovaj znanstveni simpozij o fra Luki? Ajmo to u jednoj minuti definirati. Pa prije svega, fra Luka Markešić, osim što je bio član i predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća, bio je i dugogodišnji član Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99, i na ovaj način smo željeli i obilježiti godišnicu njegove smrti. Međutim, zbog epidemiološke situacije to nismo mogli učiniti ranije. Kao što ste kazali na početku, izabrali smo ovaj lijepi datum koji je fra Luka oduvijek slavio i sa svojim prijateljima, u društvu svojih prijatelja, u prostorijama Franjevačkog samostana na Bistriku. Tako da, evo, mislim da je bio prigodan datum, to je jedan razlog, a drugi razlog je upravo sačuvati misao fra Luke i još jedan put mlađim generacijama ukazati na njegovu ulogu i značaj, ne samo u ratnoj i posljeratnoj Bosni i Hercegovini, nego u prijeratnoj Bosni i Hercegovini. Fra Luka Markešić je odigrao značajnu ulogu za opstanak katoličke crkve u komunističkom sustavu. Iako mu neki sada pripisuju takozvane očijukanje sa tim sustavom. Ali to su da, uglavnom zovu ga crveni fratar. Da, ali zovu ga uglavnom oni koji su bili dio tog sustava u to doba. A sad su se prebacili u HDZ. Da. Tako je, ili neki koji u to doba nisu smjeli pisati i govoriti ono što je fra Luka govorio, a fra Luka je govorio, on se borio za opstanak katoličke crkve, a nije u startu kritizirao. Dakle, on nije udarao ni na komunistički sustav u cjelini. Dakle, on je udarao na negativnosti tog sustava koje su se odnosile na položaj religije u sustavu ateizaciji društva. On je o tome govorio, ali nije odbacivao i neke pozitivne stvari. Dakle, ne možemo sve odbaciti. Znate, mi danas i za sve ovo postoje pojedinci. Najlakše sad reći komunistički sustav je za sve kriv, i 30 godina nakon ovoga pojedinci pravdaju da je samo u ovoj aktualnoj političkoj situaciji. Znate, a fra Luka je to realno gledao u to doba, kritizirao, ali tražio rješenje, tražio modele, tražio komunikaciju sa tim sustavom da bi crkva mogla djelovati. Imali ste u Hrvatskoj takve velike ljude kao što je fra Luka,
Zvali su se recimo Šagi Bunić, Turčinović, Bajsić, dakle ljudi koji su napravili kršćansku sadašnjost, koji su tiskali 68. U izdanju stvarnosti Bibliju, dakle po prvi puta kompletnu Bibliju dobivamo na našem jeziku u suvremenom izdanju. Dakle, u tom socijalizmu je crkva trebala djelovati i bilo je ljudi koji su kao fra Luka tražili modalitet. Tako, tražio modalitet i komunikaciju. Dakle, on nije komunicirao sa rigidnim predstavnicima tog sustava. On je vrlo konkretno komunicirao sa istraživačima. Sasvim sigurno Luka ne bi opravdao sve te kazne zatvora koje su dobivali svećenici koji su završavali u Zenici ili ne znam kuda sve već. On je o tome i pisao i negativno pisao o tome, ali on je komunicirao sa znanstvenicima koji su radili u marksističkim centrima i istraživali religije u tadašnjoj Jugoslaviji. On je upravo pokušavao kroz naučnu misao približiti religiju i u tom sustavu i pronaći komunikaciju da bi olakšao položaj crkve u tadašnjem jugoslavenskom i bosansko-hercegovačkom društvu. On je težio ka demokratizaciji komunizma. Čak nije vjerovao da jednog dana taj komunizam može nestati sa scene. I on je praktično djelovao da olakša položaj katolika i Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali i svih građana i narode. Ne, on uvijek mislio kao Franjevac i kao naučnik, uvijek je vodio brigu ne samo o svom narodu kojem je pripadao i rođenjem i stavom, nego i o drugim narodima, jer on prije svega bio vjernik. Da. Ono što ljudi često zaboravljaju kad pojednostavljuju stvari jest da je u tom socijalizmu crkva, pamte to ljudi stari od mene, ja imam 58 godina, ljudi stari od mene to pamte, koji su odlazili na te tribine kad je pomoćni zagrebački biskup Isusovac Mijo Švorc razgovarao sa ateistima, to su bile tribine sa po 1000 ljudi, mladih studenata koji su dolazili slušati. Dakle, crkva je bila i tada i danas, to je tumačio fra Luka, koji se bavio eklezijologijom, dakle on je tumačio šta je to crkva i koja je misija crkve, crkva mora biti u dijalogu. Ajmo sada istaknuti nekoliko tih rečenica koje smo čuli ove nedelje na simpoziju koje je organizirao Krug 99 i vi iz Hrvatskog narodnog vijeća. Dakle, čulo se ovo, od početka pa do posljednjeg dana života, fra Luka je ostao vjeran, to ste rekli više puta danas, ideji Bosne i Hercegovine kao životnog prostora, domovine, svih njezinih naroda i građana u miru, suradnji i zajedništvu, o čemu, pored mnogih javnih istupa, članaka, svjedoči njegova knjiga Slučaj Bosna i rad Hrvatskog narodnog vijeća kojim je bio dugogodišnji predsjednik. Vi kao predsjednik, kad promatrate fra Luku, koje to vrline prepoznajete kod fra Luke, a koje biste vi kao predsjednik htjeli imati? Koje to karakteristike prepoznajete kod fra Luke, a kažete ja, Mario, bih htio biti takav i takav i takav? Evo, kao što sam malo prikazao, fra Luka je prije svega bio vjernik. Dakle, čovjek koji je vodio brigu o svim ljudima dobre volje. Dakle, nije razdvajao ljude. On je bio, zalagao se za društvo bez podjela, za socijalnu jednakost. To je bio čovjek koji je bio i misionar na neki način, kao ili je crpio tu franjevačku tradiciju i bio inspiriran bratstvo, inspiriran djelima, franjevačkim djelima iz prošlosti. Dakle, čovjek koji je bio vjeran Bogu, vjeran katoličkoj crkvi, vjeran vlastitom narodu, vjeran svim građanima njegove domovine, vjeran svim ljudima dobre volje gdje god živjeli i bio je prije svega i kosmopolita. Dakle, to su sve vrijednosti jednog velikog čovjeka i intelektualca kakav je bio fra Luka Markešić i naravno da bismo svi trebali težiti tim vrijednostima. Naravno, niko nije nepogrešiv. Dakle, uvijek u političkim istupima je možda nekada i fra Luka Markešić bio nagao, jer je on tvrdokorno branio svoje stavove, pa možda u političkoj komunikaciji je nekada odbijao sugovornike koji su više pratili formu i stil njegovog izražavanja nego samu ideju i šta on
govori. Pa je možda na taj način, možda mu je malo nedostajalo neki komunikacijski vještina da bi se približio svima. Međutim, bit je i zato kažem ono da je fra Luka ostavio djela iza sebe i da treba čitati ono što je fra Luka napisao, a ne treba u startu odbacivati, ne treba se baviti toliko tom formom i stilom, jer pojedinci kada nisu imali šta zamjeriti fra Luki na njegovom humanističkom pristupu, onda su se uglavnom doticali tog njegovog, ajmo reći, medijskog komuniciranja, koje je možda u nekim trenucima bilo nevješto. Bili ste suradnik nekih važnih institucija koje su bliske crkvi, kao što je Napredak, i sigurno jako dobro, možda je bolje nego ja, poznajete Vinka Puljića. Da li je Vinko Puljić volio fra Luku Markešića? Da li ga je cijenio? Da vam kažem, evo, ja ne bih to mogao kazati, jer nisam sa kardinalom Puljićem. Koji dojam vam, gledali ste, bili ste svjedok, koji dojam imate? Pa dojam imam da je možda kardinal Puljić cijenio je fra Luku Markešića, to je zasigurno, ali možda su imali neke različite političke stavove i da je kardinal Puljić kao i neki drugi svećenici se distancirao od tih javnih istupa fra Luke Markešića, ali da ga je cijenio kao intelektualca i Franjevca i čovjeka od formata, to zasigurno, i kardinal kao čovjek koji je doista dao značajan doprinos opstanku Hrvata u Bosni i Hercegovini, pogotovo u onom ratnom periodu i prijeratnom periodu kada je pozvao Hrvate da izađu na referendum i glasaju za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, treba i kardinala Puljića promatrati u tom kontekstu, on je neosporno značajna ličnost. Ali vjerovatno, dakle, da je bilo razlika politički, kao što i postoji razlika između Franjevaca i Isusovi. Znate da uvijek postoje podjele i unutar same katoličke crkve, tako da, ali da je cijenio fra Luku kao čovjeka od formata, to je zasigurno. Ajte da budemo našim gledateljima plastični. Ima jedna fotografija gdje Dragan Čović i Vinko Puljić gledaju jednu utakmicu Hrvatske na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji. Teško mogu pojmiti sliku, takvu sliku gdje Dragan Čović i fra Luka gledaju zajedno takvu jednu utakmicu. Meni to baš ne mogu, koliko god kao Argentinac imam bujnu maštu, ne mogu baš tako nešto pojmiti. Fra Luka, citat iz jednog In Memoriam članka kad je preminuo fra Luka, jako lijepi članak objavljen na portalu Prometej. Citat, fra Luka Markešić je prije svega bio pošten čovjek, dobar čovjek. I tekako je bio svjestan da zbog protivljenja službenoj politici, poglavito kod Hrvata, i protivljenja službenom propisanom laboratorijski proizvedenom mišljenju, neće biti omiljen upravo među mnogima od onih kojima je otvarao oči. Fra Luka je bio prorok, otvarao ljudima oči i ukazivao na pogrešnost projekata koje slijede. Ali je upravo kao prorok neumorno radio na tom planu da zapravo sebi, svi proroci završavaju loše, fra Luka je sebi radio štetu. I ta njegova možda bolest i njegova patnja su posljedica svih tih stresova i borbi u kojoj se on nalazio. Nije tražio slavu za sebe, premda na kraju života moramo biti korektni i priznati da je fra Luka bio u nekim polemikama sa nama dragim ljudima, književnicima, intelektualcima, nije nam bilo drago što se to događa. Treba razumjeti fra Luku, ne možda opravdati sve što je radio, ali ajmo konstatirati to da je fra Luka bio iskonski dobar, pošten čovjek. Nije htio nikoga prevariti. Tako je. Pa to je svime ono... govorio istinu. Što je govorio, što je mislio, to je govorio. Tako je. On nije imao kalkulantski pristup. Kod njih nije bilo dvolične politike. Što narod kaže, što na umu, to na drumu. E to je bio fra Luka Markešić, dakle, bez kalkulantskog pristupa, a bio je, obožavao je svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu i tu nije bilo kompromisa sa fra Lukom Markešićem. I tako da, evo što vi kažete, znao je i
biti nagao u nekim situacijama i doći u konflikt s nekim nama također dragim ljudima koji su istinski borci za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, dakle, kod fra Luke nije bilo nikada dileme. A i sve ovo što ste kažali, njegove osobine, to su odluke velikih ljudi, velikih filozofa, velikih umjetnika, velikih mislilaca, što zasigurno fra Luka je i bio, i ja se iskreno nadam da će fra Luka naći svoje mjesto uskoro i u udžbenicima iz sociologije, naravno i udžbenicima iz povijesti, da bismo tu njegovu političko-društvenu misao, ne samo teološku, dakle, nego društveno-političku misao približili ovim mladim generacijama. Jer samo na taj način se možemo boriti protiv ove destrukcije koja vlada u našem društvu, u Bosni, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regiji. Treba nam takvih ljudi kao što je fra Luka Markešić, a sve ih je manje i manje. Zato moramo čuvati sjećanje na njih, dakle njihova djela moraju živjeti, a fra Luka je doista ostavio iza sebe značajna djela. Još ovo smo čuli na simpoziju u nedjelju u organizaciji Kruga 99 i Hrvatskog narodnog vijeća. Citat. Fra Lukino djelo je toliko veliko da njega, fra Luku, bez problema možemo staviti uz bok s ostalim velikanima bosanskog franjevačkog reda, počevši od Franđela Zvizdovića pa sve do Josipa Markušića i pokojnog provincijala, ratnog provincijala fra Petra Anđelovića. Da ste vi vlast, da se vas pita, da možete odlučiti, gdje biste fra Luki stavili ulicu? Zaslužuje kao i fra Zvizdović ulicu u središtu prije svega glavnog grada Bosne i Hercegovine, a možda i u njegovim rodnim krajevima. Dakle, fra Luka zaslužuje da ima ulicu u svim bosansko-hercegovačkim gradovima, jer on se nije samo borio za Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine, nego borio se za sve ljude u Bosni i Hercegovini i posebno je značajan njegov angažman nakon svršetka rata, gdje je poticao ljude da se vraćaju u Bosnu i Hercegovinu, posebice Hrvati, dok su neki promovirali humano preseljenje. Fra Luka je išao i obilazio, i u Posavinu je odlazio, obilazio je obitelji, pomagao koliko je mogao pomoći, jer je i sam jedno vrijeme bio izbjeglica i onda se vratio odmah u Bosnu i Hercegovinu nakon Dejtonskog sporazuma i poticao ljude da se vraćaju, pomagao im da imaju uvjete za povratak. Dakle, kao što ste kazali, Drago, on je prije svega bio jedan dobar i narodni čovjek. I bio je neopterećen i hijerarhijom. Dakle, cijenio je prije svega čovjeka. U središtu njegovog djelovanja je bio obični čovjek. Bez obzira što je on bio veliki intelektualac. Ali on se znao spustiti i na razinu da narodnim jezikom širokim masama objasni šta je njihova budućnost i šta je njihovo dobro. I zato su ga ljudi i volili. To je bio čovjek, dakle, od formata, kao što sam već kazao. Ja sam siguran da ovu emisiju gledaju ljudi koji imaju veze sa vašim fakultetom političkih nauka u Sarajevu i vjerojatno bi se moglo dogoditi da neka mlada studentica ili student koji gleda ovu emisiju traži temu za diplomski ili možda za specijalistički doktorski rad, možda. Ako tražite temu, naći ćete u dijelima fra Luke Markešića. Odite u dokumente Hrvatskog narodnog vijeća. Odite u propovjedi, u intervjue, u knjige fra Luke Markešića. To djelo traži doktorat. Jeste li već čuli da možda neko razmišlja u tom pravcu? Da vam kažem, vi ste na pravom putu. Razgovarao sam sa nekim mladim studentima koji su, nažalost, tek sad čuli za fra Luku Markešića, ali ih je zaintrigiralo ono što su, zahvaljujući djelovanju prije svega Hrvatskog narodnog vijeća proteklih godina nakon smrti fra Luke Markešića, čuli o njemu. Ali to nije dovoljno. Nije dovoljna ta medijska prezentacija fra Luke i njegovog djela, jer nikada ne možete medijskim stilom prenijeti on naučni stil. Jeli, mediji imaju sasvim drugi način funkcioniranja. Tako da, evo, sugerirali smo nekim našim mladim studentima da čitaju djela fra Luke Markešića, a mi im itekako možemo u Hrvatskom narodnom vijeću pomoći, jer imamo bogatu arhivu
tu su i djela Fra Luke Markešića, tu su njegovi medijski istupi, novinski tekstovi, zbornici, stručni članci koje je objavljivao. Dakle, Fra Luka Markešić može biti, njegovo djelo može biti zanimljiva tema i naravno s teološkog aspekta gdje je prvenstveno pripadao, ali vrlo, vrlo zanimljiva tema i mislim da je tu čak i potrebnija u ovim trenucima s društveno-političkog, sociološkog aspekta. Tako da evo, mi ćemo i sugerirati i mislim da djelo Fra Luke Markešića zaslužuje da bude dio doktorskog rada. Ja ga u svom doktoratu spominjem, premda se bavim Mardešićem, profesorom pokojnim sociologom Željkom Mardešićem, ali jako, jako puno citiram Fra Luku. Ono što me isto čudi jest da, pošto imam jako puno prijatelja i prijateljica u nevladinom sektoru, u Bosni i Hercegovini, jako malo, moram priznati, jako malo, to me malo i razočarava. Ljudi koji rade u nevladinim organizacijama, pa čak i ljudi koji su zainteresirani za međureligijski dijalog, malo znaju o Fra Luki Markešiću, on je toliko napravio za promociju ljudskih prava. Kad se idu čitati, evo tamo, ova kamera neće uloviti, jer tamo gore imam čitavu kolekciju Bosna Franciskana, hrpa njegovih članaka. Kad se ide čitati sve što je on govorio o ljudskim pravima, na koji način bi Hrvatsko narodno vijeće moglo uspostaviti, ne znam, možda neku godišnju nagradu ili možda ste vi razmišljali o nekom rješenju da se da taj ljudsko-pravaški svijet prepozna Fra Luku, a ne samo teološki krug ili politološki krug. Tako je, dakle, Fra Luka je bio i član jedne fondacije, član upravnog odbora jedne fondacije za ljudska prava, mislim da se zove Pravda. Dakle, Fra Luka Markešić nikad nije razvaljao prava naroda i prava čovjeka, prava kolektiva i pravo pojedinca. Upravo je on povezivao ta prava i nikad ih nije razdvajao. A nažalost, gdje je veliki značaj Fra Luke Markešića? Pa upravo osnova tih destruktivnih politika je stalno razdvajanje ljudskih prava od prava naroda. Jer nacionalističko-šovinističke politike pokušavaju prikazati i uplašiti svoje glasačko tijelo da je to nešto različito. Da, prava ljudska, građanska prava, zapravo građanska prava negiraju prava naroda, a naprotiv, prava naroda su sastavni dio građanskih prava. Ako vi imate zagarantirana građanska prava u cijelosti, onda ona uključuju i prava naroda, pravo na narodni identitet, pravo na religijsku pripadnost i tako dalje. I Fra Luka je upravo to pojašnjavao cijelo vrijeme i mislim, kao što ste kazali, da je imao značajnu ulogu i oblasti ljudskih prava i mi ćemo, evo, to je još jedna značajna ideja, naravno ako budemo imali dovoljno podrške, da ćemo inicirati i održavanje znanstvenog simpozija na temu Fra Luka Markešić i ljudska prava u Bosni i Hercegovini. Vi ste, moj kolega novinar, ali ste doktorirali komunikologiju, možda je i na vas kao predsjednika Hrvatskog narodnog vijeća zadatak da recimo pročešljate njegove nastupe. Evo, daću vam jedan mali šlagvor. Fra Luka u izjavi za Deutsche Welle kaže ovako, citat Fra Lukin: rat je glavni uzrok smanjenju broja Hrvata u Sarajevu. Dakle, kad je Herceg Bosna htjela iseljavati Hrvate iz Sarajeva, ja se to sjećam kao da je danas, Fra Luka je podivljao, on je poludio i kaže: to je politika izražena u scenariju podjele Bosne i Hercegovine, ali i podjele Sarajeva. Scenarij je izvođen prema volji Slobodana Miloševića i Franje Tuđmana. Plan je podrazumijevao, dakle, iseljenje Hrvata iz Sarajeva. A jedan od izvršitelja tog plana bio je Mate Boban, čelnik HDZ-a BiH i takozvane Hrvatske zajednice, odnosno Hrvatske republike, Herceg Bosne. On je zajedno sa Radovanom Karadžićem planirao i praktični izvodio iseljavanje Hrvata iz glavnog grada BiH, kaže Markešić. Slao im je proglase da izađu iz Sarajeva, ali i autobuse, kako bi im olakšao taj posao. U jednoj takvoj ratnoj psihozi, u uslovima
svakodnevnog granatiranja, snajperske vatre, izglađivanja stanovnika Sarajeva, ljudi su mnogi, to moramo razumjeti, jednostavno željeli izaći iz grada. Dakle, ta perfidnost, da s jedne strane tučeš po ljudima, a s druge strane im šalješ autobuse, hajte vi u našu Herceg Bosnu. Ispraznite vi tu srednju Bosnu, nama to ne znači. Hajmo pokloniti Bosansku Posavinu. Fra Luka je izletio iz cipela, da tako kažem, kad je to čuo, i naravno da je bio nezgodan prema onima koji su htjeli razbiti ovu vašu zemlju. Tako je, a ta politika i željena inscenirati sukob između Bošnjaka i Hrvata baš u Sarajevu, i to na samom početku rata. Malo na početku smo spominjali sarajevski HVO, dakle Hrvatsko vijeće obrane grada. Sada je toliko stalo do tog spomenika HVO u Sarajevu. Tako je. I spomenik, odluka je usvojena na gradskom vijeću i to ide svojim tokom, hvala Bogu. Dakle, ali spomenik ovom autohtonom sarajevskom HVO, koji je bio protivnik politike Herceg Bosne, koji se na samom početku stavio u obranu grada Sarajeva, čije sjedište bilo na Čengićvili ovdje u Novom Sarajevu. Međutim, kao što kada, upravo se htjelo inscenirati. Mate Boban je već tada poslao na stup neke svoje predstavnike koji su formirali paralelni HVO Sarajevo, koji je bio u okviru te herceg-bosanske strukture i koji je pravio probleme ovome sarajevskom HVO autohtonom, koji je sa svim ostalim formacijama branio Sarajevo. Slična vam je situacija i dan danas. Evo, ponovo imate sličnu situaciju da se iz Hercegovine šalju neki ljudi koji uopće nisu bili pripadnici sarajevskog HVO-a, pa formiraju neke udruge sličnog naziva i tako. Dakle, nije se ništa odustalo od takve politike, a vi ste u pravu. Upravo je trebalo je tada inscenirati već sukob Hrvata i Bošnjaka baš u Sarajevu. Ta herceg-bosanska politika kroz strukturu tog paralelnog HVO-a Sarajevo, koji nije bio dio ovoga autohtonog probosanskog državotvornog HVO-a sarajevskog, koji je dao čak 109 života za obranu ovoga grada. 109, da. Lijepo molim sve naše gledateljice i gledatelje kojima je do srca stiglo ovo što govori gospodin Pejić, da odu na web stranicu hnv.bih.org. To je web stranica Hrvatskog narodnog vijeća u Bosni i Hercegovini. Dakle, hnv.bih.org. Tamo ćete naći važne dokumente, povijest HNV-a i neke projekte. Što je ono što biste, imamo još 5 minuta do kraja emisije, što je ono što biste vi htjeli ostvariti za vrijeme trajanja vašega mandata na čelu HNV-a? Pa dakle, HNV Bosni i Hercegovini će i dalje raditi za dobrobit Hrvata u Bosni i Hercegovini i u skladu sa svojim mogućnostima i poticati da ostanu u svojoj domovini i da grade ovu državu zajedno sa svojim komšijama, susjedima, drugim narodima koji žive ovdje. Jer Bosna i Hercegovina je uvijek bila jedinstvo različitosti i mi nikada to nismo zanemarivali. Dakle, nama ne smetaju ni naše komšije, ni naši susjedi, da pače mi uživamo u toj isprepletenosti i mislimo da trebamo graditi ovu multinacionalnu i multikulturalnu Bosnu i Hercegovinu. Naravno, treba će nam značajnija podrška, mi već sad u pripremi imamo nekoliko značajnih projekata, i izdavačkih projekata, i kulturnih projekata. Njegovat ćemo kulturni život Hrvata u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, organizirati različite manifestacije, ali mi ne organiziramo manifestacije koje su namijenjene samo hrvatskom narodu i užem krugu. Ne svodimo Hrvate u Sarajevo, niti želimo svoditi na nacionalnu manjinu. Mi pravimo manifestacije koji imaju značajan medijski doseg. A pokažemo da su Hrvati i dio grada Sarajeva i Bosne i Hercegovine i da se nisu odrekli ovoga grada, bez obzira što im neki to nameću iz njihovog vlastitog korpusa. Dakle, radimo velike projekte koji treba imati značajan medijski doseg, a koji su prihvatljivi ne samo Hrvatima, nego svim građanima Bosne i Hercegovine, slično ono što je radio i fra Luka Markešić i svi članovi Hrvatskog narodnog vijeća. Ne možemo i sad sve spomenuti, ali evo ovim putem da se zahvalimo i našem Petru Jozeliću u Zagrebu, koji je dao značajan doprinos djelovanju
HNV-a tih ratnih godina i mnogim, mnogim našim članovima koji, nažalost, sada već pripadaju starijoj populaciji, ali još uvijek mogu pomoći ovim mladim svojim korisnim savjetima, svojim zdravim i čestitim idejama. Tako da Hrvatsko narodno vijeće nastavlja, ali u suradnji, uvijek to ističem, sa Vijećem Kongresa bošnjačkih intelektualaca, Srpskim građanskim vijećem i Krugom 99, to su četiri temeljne organizacije i mi ćemo pokrenuti inicijativu. Te organizacije moraju postati organizacije od značaja za grad Sarajevo i za kanton Sarajevo. To ćemo zajednički pokrenuti u inicijativu, jer mislim da su ove četiri organizacije puno, puno više uradile za svoje narode nego neke organizacije koje su već dobile taj status, a u zadnje vrijeme se opseg njihovih aktivnosti značajno smanjio u odnosu na prethodni period. 3 minute do kraja emisije. Idemo prema obilježavanju 25. godišnjice Dejtonskog sporazuma. U kakvom ste vi duševnom raspoloženju kad se o tome govori, o toj obljetnici? Hoće li HNV nešto kazati, napraviti, poručiti? Šta vi želite? Hrvatsko narodno vijeće će naravno nešto kazati, prije svega što je Hrvatsko narodno vijeće iniciralo Washingtonski sporazum i ima povijesnu ulogu u Washingtonskom sporazumu koji je bio preduvjet za Dejtonski sporazum. Gospodin Ivo Komšić, predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća, sudjelovao je u svim pregovorima i bio je član delegacije Bosne i Hercegovine. Dakle, ako iko ima pravo govoriti o Washingtonskom i Dejtonskom sporazumu, onda je to Hrvatsko narodno vijeće Bosne i Hercegovine, ali mi nećemo dopustiti historijski revizionizam. Vjerovatno se spremaju neke manifestacije gdje će se pokušati ovim mladim ljudima drugačije predstaviti šta se to tada događalo i čije su zasluge za zaustavljanje rata u Bosni i Hercegovini. Dakle, Hrvatsko narodno vijeće itekako ima šta o tome kazati i mi sa svojim djelovanjem i borimo protiv historijskog revizionizma koji je, nažalost, na snazi ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u regiji, i treba nam i znanstvenika i povjesničara koji će nam pomoći da organiziramo jednu kvalitetnu manifestaciju, naučnu manifestaciju, da bismo široj javnosti približili šta se to zapravo događa i koja je uloga Hrvatskog narodnog vijeća. Nećemo dopustiti da se pripišu oni koji nisu bili u to doba na pravoj strani. Faraluka je bio protiv trećeg entiteta, to moramo jasno naglasiti. Biskupi su predložili regije. Koja je vaša optimalna vizija budućnosti Bosne i Hercegovine? Entiteti svakako ne. Koliko shvaćam vas i kolege iz HNV-a kao što je Ivo Komšić, ne. Što biste vi predlagali kad biste mogli odlučivati kao rješenje za budućnost Bosne i Hercegovine? Bosne i Hercegovine koja mora što prije biti integrirana u Europsku uniju. Naravno, integrirana u Europsku uniju, a Europska unija ne podrazumijeva entitete, kao što znate. Europska unija je, temelj Europske unije je građanski princip. Dakle, mi prije svega moramo približiti Bosnu i Hercegovinu tim evropskim standardima, jer je neki koji sebe nazivaju nositeljima evropskih vrijednosti stalno je udavljavaju, svjesno je udavljavaju od te Europe i svakim danom sve više približavaju, odlazi Bosna, pokušavaju je usmjeriti u nekom drugom smjeru. A dakle, taj građanski princip, prije svega moramo jačati domoljublje, moramo jačati, afirmirati dugogodišnju tradiciju Bosne i Hercegovine, ona je povijesna činjenica, ona je bila kraljevina, mi smo imali kraljevinu u Bosnu koja je sada moderna država Bosna i Hercegovina, ali se treba, dakle, integrirati u Europsku uniju i to nam je krajnji cilj. A da bi taj cilj ostvarili, dakle, moramo jačati Bosnu i Hercegovinu kao cjelovitu i neovisnu državu gdje će biti zagarantirana prava njezinih građana, prije svega na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine, što znači i njenih naroda. I naravno moramo raditi, nažalost, nikada nije dovoljno urađeno po tom pitanju, raditi na povratku konkretno i Hrvata i Bošnjaka u Republiku Srpsku. Moramo oživjeti našu Posavinu, mora se nešto učiniti u tom pravcu, mora Bosna i Hercegovina živjeti nas u duhu svoje tradicije. Hvala vam lijepa.
Hvala vam lijepa. Završit ćemo sa riječima fra Luke Markešića. Sve ovo što je rekao današnji gost, dr. Mario Pejić, dade se sažeti u rečenici fra Luke koja glasi: moramo se boriti za jedinstvo i solidarnost svih ljudi u Bosni i Hercegovini. To je životno pitanje svih nas kojima je ovo zajednička domovina i država. I u tom smislu imamo ne samo pravo, nego i dužnost. Dakle, premda je fratar, premda je svećenik, on ima dužnost u takvom smislu baviti se i politikom kao javna stvar, kojoj je po naravi toj politici glavni cilj izgradnja zajedničkog i općeg dobra ljudi. To su riječi i socijalnog nauka crkve i pokojnog fra Luke Markešića. Ja vam se zahvaljujem, gospodine Pejiću, i želim vam puno snage, puno sreće. Jel se bojite zbog ovoga što govorite? Pa da se bojim, ne bi govorio. Dakle, ja govorim ono što mislim i odgojen sam u tom duhu. Moram kazati da sam imao čast i privilegiju biti na vjeronauku učenik i fra Ljube Lucića i fra Petra Anđelovića i poznavati još kao dječak fra Luku Markešića. Imao sam čast družiti se i sa Isusovcima, završio sam nadbiskupsku klasičnu gimnaziju, dakle Isusovačku gimnaziju, i njihov temelj je bila Bosna i Hercegovina i opstanak Hrvata u Bosni i Hercegovini, i oni su mi naučili da je Bosna i Hercegovina moja domovina i da nemam rezervnih domovina, tako da evo, slijedim njihov nauk i trudit ću se u ovom svom mandatu pomoći Hrvatskom narodnom vijeću da zauzme svoje mjesto i da njegov utjecaj u našem bosansko-hercegovačkom društvu bude još veći nego ovih proteklih godina. Veliko vam hvala još jednom. Svi oni koji ste zainteresirani, odite na web stranicu hnv.bih.org. Doktore Pejiću, još jednom veliko vam hvala. Gospodine Drago, hvala vama što ste posvetili ovu emisiju našem fra Luki Markešiću i naravno Hrvatskom narodnom vijeću. Pozdrav vama i gledateljima. Poštovanje, gospodine Pejiću, puno sreće. Idući tjedan bismo se bavili jednom novom knjigom koja je izašla o Ivi Andriću. Jedan naš kolega Nebojša Lujanović, pisac, profesor, je napisao odličnu studiju o tome kako etniciteti, kako ljudi u Bosni i Hercegovini negativno ili pozitivno reagiraju i primaju Ivo Andrića. Čiji je Ivo Andrić? Identiteti, naši identiteti kad je gledamo u ogledalo koje se zove Ivo Andrić. Mislim da će to biti jako zanimljiva emisija. Dobrota vaša, neka vas prati. Vidimo se iduće subote. Poštovanje.